Mi obično smatramo, poštovani slušatelji, da je vjera samo Božji dar. I zato uvijek molimo na početku krunice, sjetimo se, Gospodine, umnoži nam vjeru, koji neka nam umnoži vjeru. I onda živimo u krivom shvaćanju, kao da vjeru daje Bog. I onda nekima daje tako puno vjere da oni budu čak sveti, zato imamo toliko svetaca. A drugima daju tako malo da oni budu tek obični vjernici. A trećima uopće ne da, znači, vjeru, tako da su oni ateisti, agnostici, zločinci i tome slično. To ne može biti tako. Bog ne može biti nepravedan. Bog je stvorio svakog čovjeka i on ljubi svako svoje stvorenje više nego majka svoje vlastito dijete. Bog je onaj, dakle, koji čezne da ljudi budu sretni. Jer Bog želi biti slavan. A slavan će biti samo onda ako mu ljudi mogu zahvaljivati i reći divne si nam stvari učinio. Kad god nam Bog nešto dobro dadne, onda ga mi slavimo, hvalimo, zahvaljujemo, a on se raduje. Kao kad dijete viće od radosti, maše ručicama, a mama sva sretna što dijete sretno zbog nekog dara ili zbog ljubavi i njezine i nježnosti. Bog je nježan prema svakom čovjeku i svaki čovjek može postati svet. Budite sveti jer sam ja svet, kaže se već u Starom zavjetu, a onda se ponavlja u Novom. Prema tome, dakle, nije sve vjera, jest dar. Pogotovo vjera kao objekt ili vjera kao sadržaj. To je ono što nam Bog darovao. Cijelo sveto pismo, to je ono što je Bog nama dao. To su informacije o našem životu i o Bogu koje je Bog nama svima dao. I to je Božji dar. Ali jedno je vjera kao sadržaj, a drugo je vjera kao naše djelo, kao utjelovljenje tog sadržaja u nas ili ostvarenje u nama. Konkretiziranje, dakle, tog sadržaja. Da on postane na život. To je vjera. Zato prvu vjeru, dakle, kao sadržaj, kako otkupljenje i spasenje, tako isto sve ono što Isus donio kao informacije, to je donio Isus. Ali ostvarenje svega, to donosi Duh Sveti. Bez Duha Svetoga sigurno ne možemo postati veliki. I ne možemo vjeru živjeti do kraja. Međutim, treba odmah naglasiti, vjera je ipak nešto što ti i ja možemo. Kad to ne bi bilo, onda Isus ne bi toliko napadao Židove da govore vi nećete da vjerujete. Vi ste oni koji ne prestano me napadate. Nećete da vjerujete da sam ja došao od Oca, da sam Sin Boži, da sam došao spasiti vas. Vaš je otac đavao, toliko će oštro Isus reći svojim slušateljima zato što ne vjeruju. Kad bi vjera bila samo Božji dar, Isus ne bi imao pravo tako njima reći. Bi morao reći, ja šteta što vam Bog nije dao toliko vjere. Ne, nego kaže, vi nećete da vjerujete. To je ono najgore. S druge strane, Isus neprestano naglašava, vjera te tvoja spasila. Zanimljivo, vjera te tvoja spasila. Svakoga koga izliječio, kaže, vjera te spasila. Idi pokaži se svećenicima, idi zahvaljuj Bogu. Vjera te tvoja spasila. Dakle, ne kaže vjera koju si ti dobio od Duha Svetoga ili od Oca Nebeskog, nego tvoja vjera tebe spasila. Zato je potrebno, poštovani dragi slušatelji, ne prestano učiti što je vjera. Zato sam nakon onih emisija koje su bile Gospodin nauči nas moliti, odlučio napraviti novi sadržaj emisija Gospodin nauči nas vjerovati. Zašto? Jer je vjera jedan čudesan biser koji rijetki pronalaze, čini mi se. Vjera je tako nešto fascinantno, tako nešto veličanstveno. Vjera je nešto božansko. Kad ti vjeruješ, ti zapravo si u Bogu i to ti dodiruješ Boga. Ti si uz njega i njegova sila stoji uz tebe. Zašto?
Pa zato što vjerovati možeš samo u dobro. Ne možeš vjerovati u zlo. Zla se bojiš. To je suprotno od vjere. Zlo te užasava, a vjera te raduje. Zlo je razaranje svega što postoji i tebe i tvoga života, a vjera oživljava čovjeka. Tko vjeruje, ima život vječni, kaže Isus. Tko vjeruje da sam ja sin Boži, taj već je u kraljevstvu nebeskom, već je spašen. Prema tome, dakle, vjerovati uvijek znači gledati u dobro. I zato što gledaš u dobro, a dobro je, rekli smo više puta, transcendental. A transcendentali su kvalitete bitka. A bitak je sve ono što postoji. Ono što oduvijek postoji, nikad ni nastalo. To je, poštovani slušatelji, najveći problem i najveće pitanje svih znanstvenika i znanosti. A to je uvijek ova rečenica. Kako to da uopće nešto postoji? Bilo bi najnormalnije da je ništa bilo. Pokušajte samo misliti. Pa zar je moguće da Bog nikada nije nastao? Šta to znači oduvijek? Kako može nešto postati da nije nastalo? To je najveći problem. Bog je oduvijek, a mi smo od vremena. I zato što je Bog bitak, zato je on apsolutna dobrota, on je samo dobrota, samo istina. On je samo jedan u tri osobe. On je samo ljepota. I zato što je on dobrota i istina, prema tome ti kad vjeruješ, ti sve okrećeš dobroti. I čim si u dobroti, gledaš dobrotu, to je najnormalnije da ti zapravo dotičeš samoga Boga. Tako da si vjerom zapravo čudesno uz Boga. Vjera čini ono što je učinila ona žena koja je 12 godina bolovala od krvarenja i rekla, ako samo dotaknem rub njegove haljine, ozdravit ću. I to je učinila i ozdravila. Vjerom ti dotičeš Isusa. Vjerom doživljavaš, tu je. Evo ga. I kako tako dotičeš Isusa, ti si u njegove prisutnosti. I zato vjera spašava, vidite. Ne spašava molitva, ne spašava i ne znam razne druge stvari. Vjera. Ko vjeruje, ima život vječni. Onome koji vjeruje, sve je moguće. Ne onome koji moli. Jer ne možeš moliti ako ne vjeruješ. Vjera je temelj svega. Ne boj se, samo vjeruj, kaže Isus. Tako da je vjera doista biser za koji se isplati sve prodati, on ćeš sve imati. Mi dakle možemo vjerovati. I ne treba se uvijek zavaravati, pa Bog mi ne da vjeru. To nije istina. Bog je dao i sadržaj vjere, dao i svoga sina da ti bude tu i da gledaš u njega i da znaš da ćeš se spasiti. Bog ti neprestano gleda, neprestano govori, gledaj u dobro, ne u zlo. Prema tome, dakle, Sveto pismo čitavo je tako. Ko misli dobro, tko gleda dobro, tko radi dobro, tko se okreće prema dobru, taj je spašen, taj je u Bogu, taj već ima kraljevstvo Božje u sebi i on je u njemu. Prema tome, dakle, ti možeš početi vjerovati. I kad tako počneš, tad počinje novi život. Tad ćeš vidjeti kako se iz dana u dan mijenjaš. Kako iz tebe ispada ono nevaljalo, a dolazi samo dobro. Vjerovati, vjerovati, vjerovati. Pokušajte samo vi bolesni, na primjer. Od sada više ne govoriti, bolestan sam, ne znam kako ću, ne mogu, boli. Nastojte suprotno govoriti, da, proći će, bit će dobro.
ja sam već zdrav. I gledaj sebe kako zapravo bole te noge, ruke, ovo. Ne, ti trčiš, ti radiš, ti možeš. Gotovo si slijep, reci, ne, ja gledam, ja ću gledati, ja ću gledati, ja hoću gledati. I gledaj sebe kako gledaš i juriš i veseliš se. Što god ti manjka, to znaš, to ti je zlo načinilo. Od grijeha su nastale bolesti, ne od nečeg drugog. Od grijeha su nastali i virusi, i bakterije, i manjak imuniteta, i stotine druge stvari. Grijeh. A grijeh je zlo. A zlo je razaranje dobra. Prema tome, čim se ti okreneš dobru, ti rekonstruiraš zapravo ono što je zlo razorilo. Morate proučavati najnoviju znanstvenu disciplinu koja se zove epigenetika, koja jasno definira, dakle, ono što misliš, to ti se ostvaruje. Ono u što gledaš, to ti postaješ. I osobito neuroznanosti koje tako jasno otkrivaju da svaka naša misao razara stanice mozga. Negativna riječ razara stanice mozga. Zlo djelo, zla misao, zao govor. To je ono što uništava sve u tebi. A to je ono što zapravo govoriš jer nemaš vjere. Vjerovati znači ne prestanu govoriti o dobru. I kad ti govoriš o dobru, tada si ti u tom svjetlu, tada si ti u tom novom prostoru, tada si ti zapravo uz Boga, tada dodiruješ njegovu snagu i silu. E tada se događa čudo. Vjera, samo vjera nam treba, poštovani slušatelji.